Parlamentarni izbori održat će se u nedjelju 17. prosinca. Biračka mjesta otvorena su od 7 do 20 sati. Možete glasovati i bez poziva. Glasuje se tako što se na glasačkom listiću zaokruži redni broj ispred naziva jedne izborne liste. Glasovanje je tajno i osobno. Slijepi, nepismeni ili osobe s invaliditetom imaju pravo glasovati uz pomoć osobe koja će popuniti glasački listić na način koji birač odredi. Birači koji su teško bolesni, stari ili osobe s invaliditetom mogu glasovati doma ukoliko obavijeste izborno povjerenstvo u svojoj općini ili gradu od 14. prosinca do 11 sati na dan glasovanja ili birački odbor do 11 sati na dan glasovanja.